Dobar dan. Na blagdan Svetog Nikole darujemo vam još jednu emisiju Riječi život. Ljubav i darivanje usko su povezani. Ta dva pojma uporište imaju u povjerenju i vjeri. Upravo je ljubav temelj vjere, jer kako navodi Sveti Pavao u psalmu ljubavi, kad bih ljudske i anđelske jezike govorio, a ljubavi ne bih imao, bio bih mjed što ječi ili cimbal što zveči. U adventu crkva svraća pozornost na one koji nemaju, na darivanje najmlađih i onih u potrebi. Današnja je tema dar bez hvala, a gošća je predsjednica Zagrebačke podružnice Hrvatsko-katoličkog liječničkog društva, sveučilišna profesorica, patologinja Danica Galešić-Ljubanović. Dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu. Profesorice Galešić-Ljubanović, dokle je medicina došla u darivanju? To je pitanje koje je zapravo široko i kompleksno. A možemo ga uklopiti u pitanje do kuda je došla evropska kultura. Tu kulturu kažemo da se temelji na grčkoj, rimskoj i judeokršćanskoj tradiciji. Od Grčke smo baštinili potrebu za znanošću, prirodnom znanosti, iz koje možemo slobodno reći da se je razvila današnja suvremena medicina, ali ne samo prirodne znanosti, nego i tehnologija, koja isto tako, fizika, kemija, matematika, imaju praktičnu primjenu u medicinskim uređajima koji su neizostavno nužni u današnjoj medicini. Dakle, s jedne strane znanost koja se temelji, možemo reći, na grčkoj ljubavi prema znanosti od koje Evropa vuče korijene. Drugo je, naravno, Rim i rimsko pravo. Uređeni sustavi, zajednica, koje se temelje na dogovorenim, opće prihvaćenim zakonima, konsenzusom, obično većinom. I treća dimenzija je judeokršćanska, a to je poštivanje dostojanstva ljudske osobe. Već u Starom zavjetu, dakle judaizmu, se temelji Bog dolazi čovjeku, Abrahamu, Mojsiju i tako dalje, a onda u kršćanstvu Bog postaje čovjek. A to su, recimo tako, filozofsko-teološki temelji ili idejni temelji naše civilizacije, pa tako i naše struke. Dakle, stručnost koja se temelji na znanosti, dogovorena pravila ponašanja, određeni zakoni, možemo ih staviti na zakone o zdravstvu, socijalnoj zaštiti u pojedinim državama i konačno poštivanje dostojanstva ljudske osobe, što se danas očituje u brojnim pravima, ne samo pojedinaca, nego i specifično pravima pacijenata i tako dalje. Dakle, možemo reći da u našoj kulturi, u Hrvatskoj, koja je dio te evropske kulture, imamo sve ovo troje. I poštivanje znanosti, i pisane zakone, i naravno poštivanje dostojanstva ljudske osobe. Koliko pak na praktičnoj razini svatko od nas to u medicini primjenjuje, to ovisi o njemu osobno. A koliko su današnji mladi, a tu mislim i na vaše mlade kolege, liječnike, spremni na žrtvu dara? Kao nastavnik sad skoro 30 godina na medicinskom fakultetu i 15 godina na farmaceutsko-biokemijskom, načelno mogu reći da su mladi ljudi spremni na žrtvu. Dakle, da su oni u cijelosti uzevši svjesni da ništa što je vrijedno i dobro ne može se postići bez napora, a napor uključuje žrtvu. To su prije svega naporni, oni već moraju biti dobri u osnovnoj, pa onda u srednjoj školi, to se boduje za upis, pa onda je potrebno se spremiti na prilično strogi kvalifikacijski ispit za studij medicine, recimo pa i farmacije. A onda je sam studij izuzetno naporan. I mogu reći, ja predajem na trećoj godini studija, da glavnina tih mladih ljudi je svjesna da bez napora, a onda je to vezano i žrtvu, nema rezultata. Mogu reći da generalno su spremni na to. A onda ih to sprema takav jedan zahtjevan i teški studij za dalje zahtjevnu i ozbiljnu struku. Danas se često spominje globalizacija, zapravo, ali ona otuđuje čovjeka od čovjeka. Ne znam hoćete li se vi s tim složiti, ali imamo tu onda brzu komunikaciju. Ali sad je pitanje, gdje je tu ljubav? Pa
Ja bih zapravo, kad ste već pitali da li ću se složiti, rekla bih dijelom da, ali i ne. Kako ću to protumačiti? To ću protumačiti sa jednim principom koji Svet Ignacije Lojolski, osnivač družbe Isusove, govori u svojim duhovnim vježbama. On kaže da sve što nije Bog je stvorenje. Da je na zemlji sve stvoreno radi čovjeka, a čovjek je stvoren radi Boga. Dakle, po Svetom Ignaciju sve što nije čovjek, sve što nije Bog je stvorenje, a to stvorenje je stvoreno radi čovjeka da dođe do Boga zajedno s drugim ljudima i pomažući njih na tom putu. Ako onda shvatimo i globalizaciju kao stvorenje, što po tome jeste, ja moram priznati da se meni to razmišljanje sviđa, onda po Svetom Ignaciju on ide dalje pa kaže, a stvorenja su po sebi neutralna, niti dobra, niti loša. Naša uporaba njih čini ili dobrima ili lošima. Dakle, tako i globalizacija. S jedne strane, globalizacija ima ove negativne dimenzije koje se često naglašavaju, evo recimo, izrabljivanje siromašnijih, manje educiranih dijelova čovječanstva ili sada trgovina ljudima i slično. To je negativni aspekt globalizacije, jer je ona na taj način, nažalost, negativno upotrebljena. Međutim, globalizacija ima i drugu dimenziju, već smo ju spomenuli, recimo, izmjena ljudskih znanja. Mi idemo svi na međunarodne kongrese, idemo zato tamo jer kažemo tamo najviše naučimo i napravimo najbolje kontakte za suradnju i za daljni razvoj struke. Tamo upoznajemo ljude iz cijeloga svijeta gdje dijelimo razmišljanja. Uzmimo nedavnu inicijativu Pape Franje. Svi zajedno trebamo graditi svjetski mir. Dakle, globalizacija, a onda i globalna komunikacija ovisit će o tome kako ju mi upotrijebimo. Ako ju upotrijebimo za dobro, bit će pozitivno. Ako ne, onda će ići ovaj drugi aspekt. Prosinac je vrijeme došašća. Jedni jutrom hrle u trgovine, jedni hrle na mjesec zvornice, drugi dnevno hrle u trgovine. Darivanje je u ljudskoj naravi. Koliko je ono potaknuto porivom, bez primisli o uzvraćanju. Profesor dr. Tonči Matulić. S obzirom da je ljudska narav ranjena grijehom, nosi u sebi tu dvoznačnost koja proizlazi iz činjenice da je sklona zlu i grijehu i utoliko nas nipošto ne iznenađuje činjenica da bismo odgojili, odnosno izgradili stav darivanja, potrebno je čovjeka odgojiti da bude darežljiv, otvoren za davanje i da se nauči kako upravo najviše prima u davanju, što je paradoksalna činjenica, ali je živa istina. O tome nam svjedoče brojni primjeri dobrih, plemenitih, velikodušnih i svetih ljudi kroz povijest crkve i kršćanstva koji su izgorili za druge, a u tom izgaranju za druge su druge najviše primili jer ih se spominjemo i danas divimo im sve i slijedimo njihov primjer. Evo tako je potreban odgoj. Odgoj za vrlinu, za krepost, između ostaloga ovdje za darežljivost, za velikodušnost, za altruizam, kako bi čovjek mogao u životu onda u dužno vrijeme znati kako je važno davati za izgradnju sebe i izgradnju zajednice i naravno da kroz to davanje uvijek je svjestan da prima i da na neki način nije samo davati od sebe žrtva, nego je davati od sebe i dobitak. Sveti Ivan Pavao II. Bio je promotor darivanja ljudskih organa pod motom sve što može poslužiti živomu, grijeh je pokopati. Na tom tragu hrvatska je plemenitost među prvima u svijetu. Kako jedno i drugo profesor Matulić tumači kao moralni teolog? To je samo razumljivo u kontekstu činjenice da crkva de facto od samog početka, nakon što je ostavila iza sebe stanovite sumnje u pogledu medicinskih postupaka i pogotovo utvrđivanja trenutka smrti, promiče, nagovara, potiče, zagovara doniranje organa i transplantacijsku medicinu. I utoliko je činjenica da u zemljama pretežito katoličkim postoji ogroman odaziv na darivanje organa i u tim zemljama
Naravno, transplantacijska medicina je izrazito dobro napredna, razvijena i dakako broj transplantiranih organa je velik. Evo, to je bio slučaj sa Kraljevinom Španjolskom, u kojoj je još tamo krajem 80. i 90. godina Katolička crkva u Španjolskoj napravila jednu veliku medijsku kampanju, promidžbu u pogledu doniranja organa, gdje je Španjolska u to vrijeme skočila na prvom mjestu po broju doniranih organa. Evo, to je po sebi nešto razumljivo, nadovezuje se na prvo pitanje, a to je darovati organ, doista je jedan velikodušni čin. Naravno, ako se radi o onome da možemo nešto darovati, a da ne ugrožimo vlastiti život, parni organ, primjerice bubreg, ako možemo darovati kožu, krv možemo darivati, ali pogotovo nakon smrti možemo svi potpisati donorsku karticu da smo voljni i spremni u slučaju iznenadne smrti naše vitalne organe nekome darovati koji mogu spasiti i produžiti nečiji život, što je doista velikodušni čin. To je čin ljubavi par excellence koji se mjeri sa samim činom evanđelske ljubavi. Što vi kažete, koliko je u ljudski život ugrađen dar? Ljudski život je dar ugrađen onoliko koliko je u čovjeka ugrađena potreba za savršenstvo. A mi smo imali izvrsnog vjeroučitelja, Patra Hartlija, Isusovca pokojnije. On je nama često kao studentima govorio: vi ste samo vanjska milost za druge. Time nam je htio reći: vi ste vanjski poticaj drugima. A dragi Bog svakog čovjeka potiče u dubini njegove duše, u njegovoj nutrini, da teži za istinom, ljepotom i dobrotom. Dakle, on je sama istina, ljepota, dobrota, a čovjek ima u sebi tu težnju da teži za tim. Kao što se Bog daruje nama, mi imamo tu potrebu koja je u nama genuino. Profesor Matulić govori naravno da je naša ljudska narav ranjena grijehom. To je istina. I zato mi često puta zapravo biramo privid istine, privid ljepote, privid dobrote. I tu nastaju naši problemi, pa i vjerojatno i sukobi među ljudima, jer traganje što je to prava istina, prava ljepota i dobrota je zapravo jedan životni put i poziv. A onda, kada to shvatimo, onda zapravo znamo da naš zajednički rad, naše međusobno vrijeme, pa onda i darivanje svega što imamo, i kao što je profesor Matulić rekao, ako treba i svoga jednog od parnih organa da ne ugrozimo sebe, postaje sastavni dio na tom putu traženja dobra. Kako vi gledate na darivanje organa i kao liječnica i kao vjernica? Dakle, kao liječnica gledam da je to nužno u današnjem razvoju medicine da bi neki ljudi mogli preživjeti, kada im vitalni organi, a to su srce, pluća, bubrezi, jetra, zataje. Jedini način da bi oni nastavili život ovdje na zemlji je darivanje organa. Dakle, ono je nužno. Ja sam sretna kao dio transplantacijskog tima za bubrege da u Hrvatskoj transplantacijski program izuzetno dobro razvijen. Ali postoji predrasuda kod ljudi, zar ne? Pa ja moram reći da što se tiče hrvatskih ljudi, je apsolutno. Apsolutno, mi gotovo nemamo problema sa suglasnošću obitelji za doniranje organa pokojnika. Dakle, sigurno je tu puno učinila naša kršćanska tradicija. Sigurno je puno učinila i nama svima dragi Papa Sveti Ivan Pavao II, koji je to isto tako promovirao. I ova njegova čuvena rečenica koja je zapravo prisutna, koju smo čuli, znači da sve što može služiti životu, grijeh je sahraniti. Tako da tu znači nema dvojbe niti sa stručne, niti sa vjerske strane da je to vrhunac zapravo čovjekoljublja. Kako vi tumačite kršćanske potrebe, kršćanske ljubavi zapravo? Čovjek ima potrebu za ljubavlju. Postoje brojne definicije što je ljubav.
Meni se sviđa jedna definicija koja mi omogućava da ljubav pretvorim u praksu, a to znači da ljubiti drugoga znači želiti mu dobro. I to ono vrhunsko dobro, znači da postigne sreću ovdje na zemlji, a onda i u vječnosti. A želiti drugome dobro, onda znači i učiniti sve što mogu da njemu bude dobro. Konkretno kao student medicine marljivo i dobro studirati da bi danas sutra bio dobar liječnik. Onda dobro i kvalitetno radi da bi što više pomogao. A onda kada radim, neću raditi samo ono što mi je za plaću, nego i tako se i transplantacijski tim u Hrvatskoj razvio pored sve većeg broja donora. Svi koji smo sudjelovali u tom razvoju znamo da su prethodile godine besplatnog rada, što se zove entuzijazam, da se program uhoda. Sada je uhodano, pa je to malo lakše. Znači, potreba u čovjeku da bude što savršeniji i bolji znači da ljubi. Ljubiti znači činiti dobro drugima, željeti im dobro, a onda i činiti, a to je onda vezano i žrtvu. Znači, da bih se mogao darovati, moram nešto imati. Da bih to imao, moram steći. Da bih stekao, moram raditi, a rad uključuje i napor i žrtvu. Ljudi danas daruju, ne traže riječ zahvale, pomažu nepoznatim ljudima u dalekoj Africi, pomažu ljudima i diljem Hrvatske. Imamo puno tih prigoda, bit će ih sad u ovom prosincu do Božića i oko Božića možda još i više. Je li imate tome što dodati? Jer to proizlazi zapravo, možemo zaključiti da su ljudi u Hrvatskoj stvarno osjetljivi prema drugima. Apsolutno. I za potrebe drugih. Apsolutno. Ljudi su u Hrvatskoj osjetljivi za potrebe drugih, a ovo me sad podsjeća na jednu rečenicu, možda će se naoko činiti da je nepovezana, ali vidjet ćete da na kraju jeste. Prošli mjesec smo se sjećali Vukovara. Dakle, možemo reći da je u Hrvatskoj jedan od najpotresnijih mjeseci u godini, prethodi jednom od najradosnijih u godini. I prije nekoliko godina mi je kolega koji je radio u Vukovarskoj bolnici u doba rata ispričao nešto što me je duboko se dojmilo, a govori o ovom o čemu vi kažete. I prvo je, kaže, mi svi smo znali da po Hipokratu trebamo liječiti sve bez obzira na vjeru ili narodnost ili političko uvjerenje. To kaže Hipokrat. Međutim, Hipokrat ne kaže da trebaš liječiti one koji su te napali. Pogotovo dok ti bombardiraju bolnicu, a mi smo to radili. Hipokrat isto tako ne kaže da trebaš uzeti lijekove koji će možda sutra trebati tvojim braniteljima i dati ih neprijateljskom vojniku. A mi smo to činili. Hipokrat pogotovo ne kaže da moraš dati krv neprijateljskom vojniku, a mi smo to zadnjih dana radili jer nije bilo drugoga. I onda on rekao, ja sam se tada zamislio, što to može biti u našem narodu da idu tako daleko? I na to je dobio samo, kaže, odgovor u evanđelju, ljubite svoje neprijatelje, dobro činite onima koji ih progone. To su bile krajnje situacije. Pa kad gledamo da je naš narod bio u vrijeme rata spreman na takve stvari, onda zapravo činjenica da dobro činite drugima koji vama čine dobro ili koji su u potrebi, proizlazi, moje duboko vjerenje, iz ovih dubokih kršćanskih temelja koje u Europi imamo već 2000 godina. A ima li čovjek današnjice vremena darovati toplu riječ? Čovjek današnjice ima vremena darovati toplu riječ ako njegov rad bude za druge. Uvijek zahvalna svojim učiteljima, kako u medicini, tako možemo i u humanosti. Citirat ću ovdje riječi pokojnog profesora Patra Rudolfa Brajičića, kojima nam je o 75. godišnjici života, to je bilo njegovo zadnje predavanje na fakultetu, rekao kao poruku njegovu, treba raditi. Treba voljeti ono što se radi i sve što radite neka bude za druge. Džabe sav vaš rad ako nije za druge. Ako mi imamo tu svijest u našem radu, onda će nas, kad nas neko i prekine, konkretno mene u mikroskopiranju, naći će se ljubazna riječ. Neće biti ona dugovremenski, ali naš osmijeh, naša ljubazna riječ, naša reakcija koja proizlazi iz moje svijesti da ja sve što radim, radim za druge, bit će prožeta ljubavlju. Tako da mislim da opravdanje da imam puno posla, da nemam strpljenja i ljubavi za druge, da to nešto ne štima sa našim pogledom na taj posao.
Koliko Hrvatsko katoličko liječničko društvo, a vi ste predsjednica zapravo najbrojnije podružnice od gotovo 500 članova, dopire do srdaca svojih članova kad je u pitanju sebe, Darije? Zapravo na to pitanje bi vjerojatno najbolje odgovorio ovih 500 članova. Znači, koliko mi dopiremo do srca svojih članova ovisi o tome koliko se mi doista iskreno darujemo drugima. A to je jako teško govoriti. Ja bih rekla da mi za tom težimo, da mi to želimo. Koliko svako od nas to u životu ostvaruje, to najbolje mogu osjetiti oni koji su oko nas. A ja samo mogu reći da je meni Hrvatsko katoličko liječničko društvo, u kojem sam 27 godina, došla sam kao absolvent, pomoglo da kao mlada osoba među utemeljiteljima društva, kao što su bili profesor Richter, pa kasnije drugi predsjednik akademik Schweiger, ti ljudi su mi bili uzor da nekako ja želim biti slična njima i živjeti one vrednote koje sam vidjela da oni žive. Tako da, recimo, ja bi bila isto sretna kad bi tako u HKLD-u bilo. I ja vjerujem da jeste. Mi organiziramo predavanja duhovne obnove, međusobna druženja, prijateljstva, za što smo uvjereni da ima onda ploda i na naše članove da u svakodnevnom životu žive sebe, Darija. To svjedočanstvo vjere, je li dovoljan poticaj vašim mladima? To bi najbolje mogli odgovoriti naši mladi. Znači, da li i koliko mi imamo sekciju mladih, oni se druže, pa ja vjerujem da nešto od toga ima. A kažem, bila bih sretna da može za 20-30 godina neko od sadašnje sekcije mladih reći da smo i mi stariji bili uzor. Htio bih zapravo vašu završnu poruku za taj dar bez riječi hvala. Dakle, puno puta možemo nešto učiniti, a da nam nitko ne treba odgovoriti hvala. Ja mislim da je to zapravo redoviti način življenja. Jer ako nešto činimo jer da očekujemo hvala, da nam kažu brzo ćemo se razočarati. Dakle, stav u životu da ljubiti drugoga znači želiti mu dobro, a i to već dobro ovdje na zemlji, a onda i u vječnosti, a ako nekome želiš dobro, onda mu trebaš i činiti dobro, a to onda uključuje i žrtvu i napor, jer da bi nešto dao moraš to imati, a da bi to imao moraš steći, a to se obično sve što imamo radilo se tu i o materijalnim ili intelektualnim ili duhovnim vrednotama. Sticanje svih tih vrednota traži rad i napor. Znači, uloži napor u žrtvu da bi mogao drugima darovati dobro. A često puta se mi mislimo da će drugi, ne znam, oni na vlasti ili tako, da je to njihov posao da učine ljudima život boljim. Međutim, prava istina je da svatko od nas treba na svojoj razini učiniti dobro koje može. I zapravo, još kao djetetu me inspirirala pjesma Dobriše Cesarića. Pjesma se zove Slap. Teče i teče. Teče jedan slap. Što u njem znači moja mala kap? Gle, jedna duga na nebu se stvara. I sja i blista u tisuću šara. Taj san u slapu da bi mogao sjati i moja kaplja pomaže ga tkati. Dakle, koliko svaki od nas bude činio dobro, toliko će i svijet biti bolje. Izvrsno. Ja vam na kraju ipak moram kazati hvala. Hvala vama na pozivu. Hvala od srca. Hvala i svima. Želim sretan blagdan Svetog Nikole. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Idući petak naša je tema svjetlost u društvu, a gost je predsjednik Hrvatske komore medicinskih sestara i tehničara Mario Gazić. Srdačan pozdrav.